radili ranije zdravstveno stanje pokojnog Vladimira Matijanića kako bismo u cjelini mogli sagledati cijeli slučaj u potpunosti. Pokojni Vladimir Matijanić bolovao je od Sjogrenovog sindroma blagog polimiozitisa bez klasične kliničke slike uz intersticijsku bolest pluća. Postavljena je sumnja na sarkoidozu koja nije potvrđena. Bolesnik nije uzimao preporučenu terapiju za svoje kronične bolesti i nije se redovito kontrolirao. Pacijent s neliječenim autoimunim upalnim reumatskim bolestima poput Sjogrenove bolesti ili polimiozitisa s intersticijskom afekcijom pluća od kojih je bolovao preminuli, imaju veći rizik od teškog oblika i smrti od COVID-19 bolesti. Liječnica obiteljske medicine preporučila je pokojnom gospodinu Matijaniću cijepljenje protiv bolesti COVID-19 i zakazala termin za cijepljenje. Pacijent je samo inicijativno konzultirao privatnu specijalisticu imunologije u svibnju 2021. godine koja je predložila odgodu cijepljenja u trajanju 3-4 tjedna nakon započinjanja imunomodulacijske terapije. Međutim, pacijent nije uzimao spomenutu imunomodulacijsku terapiju, niti se ponovo javio radi realizacije cijepljenja, niti je komunicirao s kliničkim imunologom, reumatologom, 7 mjeseca srpnja 2022. godine. Na temelju dokumentacije dostupne zdravstvene inspekcije nije bilo moguće ispitati ulogu privatne specijalistice imunologije i reumatologije u davanju preporuka za cijepljenje. Pacijent je započeo terapiju niskom dozom glukokortikoida u vrijeme bolesti COVID-19 nije mogao značajno utjecati na to bolest. Necijepljenje protiv bolesti COVID-19 koje je pacijentu jasno preporučeno putem liječnika obiteljske medicine dodatno povećava rizik nepovoljnih ishoda bolesnika s kroničnim sistematskim autoimunim bolestima. Sada ćemo vam detaljno prezentirati tijek samog medicinskog zbrinjavanja pokojnog Vladimira Matijanića.